Brojni uzvanici okupili su se danas u sjedištu Zadarske policije kako bi uveličali njihov dan. Načelnik policijske uprave Neven Paškalin rekao je kako su u prošlih godinu dana ostvarili pozitivne pomake i podignuli kvalitetu rada. Potvrđuju i podaci o smanjenju ukupnog broja kaznenih djela za 16%, te smanjenju općeg kriminaliteta za gotovo 20%, smanjenju broja prometnih nesreća i narušavanja javnog reda i mira. Uz istovremeno znatno povećanje otkrivenosti kaznenih djela i posebno iz oblasti organiziranog kriminaliteta i kriminaliteta droga, čime smo zahvatili u tamnu brojku kriminaliteta. Osobito se pohvalio otkrivanjem počinitelja kaznenih djela poput razbojništava praktično u trenutku počinjenja. U ovoj godini naši policijski službenici u preko 30 navrata zatekli su počinitelje kaznenih djela na izvršenju ili neposredno nakon počinjenja kaznenog djela. Pripadnici temeljne i posebno interventne jedinice policije od početka godine uhitili su pojedince i grupe koji su počinile desetke razbojništava na našem, ali području drugih policijskih uprava. Priznanje policajcima na njihovoj kvaliteti rada odao je i župan Stipe Zrilić, koji je kazao kako aktualna ekonomska kriza potiče na počinjenje različitih kaznenih djela. Tako da smo svjedoci počinjenja raznih kaznenih djela i u gospodarskom kriminalu, zlouporabama droga, nasilničkom ponašanju, a i u prometu, eto gdje se mnoga kaznena djela događaju zbog neodgovornog ponašanja. Središnji dio svečanosti bila je podjela nagrada zaslužnima. Predsjednik Ivo Josipović, četvero zadarskih policajaca, dodijelio je spomenicu Domovinskog rata, a nagrada MUP-a za iznimne rezultate u otkrivanju i sprječavanju kaznenih djela pripala je Damiru Sankoviću, Ivici Dučiću, Eugenu Babiću, Marinku Klancu, Božidaru Galešiću, Mariju Samiriću i Šimi Dunatovu. Još dvojica policajaca dobili su zahvalnice, a dvojica njih su promaknuta, od kojih je jedan glasnogovornik Elis Žodan.